mali, ovi, kako se zovu, patuljci, jel' tako, mali patuljci koji stalno vrijedno rade u rudniku, imaju alatke, a to su upravo moji učenici koji izgledaju upravo kao hobiti. Realizirali smo zapravo niz aktivnosti sa ciljem uvođenja poduzetničkih kompetencija među učenicima i to modelom usavršavanja učitelja i tako podizanjem njihovih kompetencija. Učitelji su stekli nova znanja. Idem prvo sama od sebe, zato što sam ja prvo profesor, a onda ravnatelj škole. Znači, naučila sam mnoge stvari koje sam mislila da znam, a u stvari nisam znala i sad vidim da u stvari treba staviti naglasak da mi mnoge stvari radimo, da ne znamo da radimo, a drugo, da stvari koje radimo možemo raditi bolje nego što smo radili do sad. Tako nešto slično do sad nismo imali. Učitelji prošli smo edukaciju o izradi uzdignutih gredica, o zadrugarstvu i slušali smo i uvodne edukacije o povezanosti škole sa lokalnom zajednicom. Ono što bi izdvojila vezano za edukaciju koju su proveli predavači iz Norveške, to je aktivno građanstvo, odnosno suradnja s lokalnom zajednicom, na koji način mi kao učitelji zajedno sa učenicima možemo doprinijeti razvoju lokalne zajednice i ne samo lokalne zajednice nego i šire, potaknuti djecu na cjeloživotno učenje o poduzetništvu kao jednoj od 8 temeljnih životnih vještina. Na poduzetništvo zaista gledamo kao na jednu od temeljnih životnih kompetencija, kako ih gleda i Europska unija. Mi stavljamo naglasak na razvoj poduzetnog pojedinca. To pak znači da neće svi ljudi koji se poduzetno ponašaju postati poduzetnici, ali da bi realizirali svoje ideje, svoje projekte, moraju se poduzetno ponašati. Moraju biti inovativni, moraju biti spremni preuzeti rizik, moraju željeti ostvariti, dakle imati želju da ostvare nešto, to je želja za postignućem i naravno uvijek biti odgovorni za one zadatke i za posljedice onih zadataka koje su poduzeli. Dobili smo osnažene učitelje, dobili smo konačno način da poduzetništvo kroz velika vrata uđe u našu školu. Također smo naučili kako ove male naše učenike iz ovako ruralne škole zapravo otvoriti i staviti u svijet poduzetništva i borbe za njihov nekakav budući život. Čim se spomene da idemo raditi van, to je opće veselje, cika i trčanje, ne može ih se umiriti da polako izađu van, uzmu alat ili ponesu pribor za pokuse koje radimo vani. Vole raditi u vrtu. Jedino što sam primijetila da se ne vole zaprljati. To im je ono onako jao, a rukavice, reko nema rukavica, gurajte ručice unutra. I ako nam se hoće pridružiti mali od 1. do 4. razreda, oni su nam, na primjer, savršeni za sadnju luka. To je njima super, oni to onako prstić, pa onda malo luku unutra i tako redom dok ne posade sve. Pa treba nam prvo zemlja, mjesto gdje ćemo saditi, onda treba što ćemo saditi ili stavljamo gotovo kao korijenje. Pa o biljkama trebamo brinuti tako da ih redovno zalijevamo ako su u kući, na primjer, da se brinemo o njima, da ih nekad dođemo čak i pogledati i kada izrastu, da ne izrastu previše, jer neke biljke ne mogu puno jako rasti, a ako budu previše u zemlji, to neće baš biti dobro za njih. Gradivo, biologiji i kemije je sada lakše savladati jer praktično nastaje uvijek bolje. Meni je bilo jako zanimljivo, pošto ga prvi put vidim, pošto nisam prije išla u ovu školu i jako mi je bilo zanimljivo saditi i sijati i bilo mi je baš zabavno. Puno toga dobrog smo mi učitelji naučili, ponovili biolog,
Onda smo to znanje nastojali prenijeti na učenike i vidjeli su koje kulture se sade od proljeća. U jesen je uslijedila berba, imali smo luka, imali smo cikle, imali smo blitve, imali smo papriku i sve smo to iskoristili u našoj školskoj kuhinji. 3 škole koje su bile partneri moći će razvijati nove metode u poučavanju, posebno dobar nastavnik i učitelj mogu primijeniti vrtove kao metodu postavljanja pokusa i istraživanja i razvijati interes kod djece za to, a isto tako mogu poučavati djecu o dobrim i zdravim navikama prehrane, o dobrom odnosu prema hrani, posebno o vrednovanju lokalne hrane koja je danas u fokusu zbog klimatskih promjena jer i sve one pouke koje se odnose na poučavanje kako smanjiti emisije CO2 kroz transporte i kroz sve ove druge oblike koje za sad zovemo alternativni, a koji bi trebali biti ključni u budućem razvoju i gospodarstva i društva. Pa evo, za mene je to sve bila doduše novost. Nisam znala šta su to uzdignute gredice. Inače sam imala svoj vrt kod kuće, ali je to malo drugačije i mislim da će ovo biti dobro za naše učenike. Inače, gredice koristim i u redovnoj nastavi, u nastavi prirode 5. razreda kad radimo temu tlo. Onda tu možemo uzeti uzorke za pokuse, raditi pokuse vani, kad radimo prilagodbe biljaka, neke stvari, oprašivače i slično. I u 7. razredu u kemiji isto u temi tlo. Učitelji su vrlo zadovoljni, to su pokazali nizom svojih predavanja koji će održati u ovom vremenskom periodu do završne konferencije. Kada se susretnete sa mnoštvom različitih informacija i sa osobama koji su stručnjaci na tom području, tada uistinu počinjete razmišljati na drugačiji način, dobivate nove ideje i zapravo sami pokrećete nove projekte koji bi pridonijeli boljoj kvaliteti rada škole i lokalne zajednice. Povezali smo jug, središnji dio županije i sjeverni dio županije, znači Levanjsku, Varoš, Antunovac i osnovnu školu Šećerana. Ojačali smo kod učitelja njihova znanja vezano za poduzetništvo. U tome nam je i pomogao najviše kurikulum koji smo izrađivali za našu djecu, pri čemu smo uključili djecu s posebnim potrebama, odnosno djecu darovitu koja bi tu mogla najviše pridonijeti. A uključili smo i djecu koja imaju poteškoća u učenju, da ih potaknemo na bolje savladavanje tih životnih tema. Pozitivni aspekti također se zapravo očituju u toj jednoj konstantnoj edukaciji učitelja koji će raditi na sebi, koji će koristiti različite i drugačije nastavne metode, oblike, nastavna sredstva. Osnažili smo naše učitelje, pokazali im da oni mogu iskoračiti, naučili smo surađivati s lokalnom zajednicom, pronalaziti svoje mjesto u toj zajednici i naravno surađivati sa institucijama koji nam mogu biti ovdje i napraviti jedan pomak u malo drugačijoj nastavi i malo drugačijem pristupu rješavanju dakle nekakvih životnih problema. Kao ishod, isto kao pozitivni aspekt bi navela i nastanak kurikuluma izvan nastavne aktivnosti poduzetništvo. Evo imat ćemo i pokazne radionice uskoro i evo našu završnu konferenciju gdje ćemo u punom sjaju zapravo pokazati što je nama taj projekt sve donio. One of the teachers said to us, but active citizens are entrepreneurial. And that was something that we weren't thinking about. So that really taught us something, a new way to think about this. And so I want to just leave them with the hope that they are going to be producing new active citizens who are capable of seeing themselves as innovators and entrepreneurs.
that's what we work towards in these projects, and I think this project has one of the best chances of actually seeing that come to be. We were so impressed by the sincerity and the level of interest we had from the participants and how they took our messages, our hints, our tools and our suggestions and transformed them into usable tools for themselves, because this is one of the most important things, not to do as we have done, but to understand from what we have been talking about how you can treat challenges in your own surrounding.